je bio od onih pet kriterija iz Maastrichta na fiskalni. Deficit i dug, jel? Obzirom da Hrvatska ima dug preko 60%, kako i na koji način ćemo ispuniti taj kriterij. Dinamika njegovog smanjivanja je proteklih godina prije COVID-a bila 3 do 4 puta brža od onoga što Maastricht predviđa. I tu smo stavili dobro, da nije bilo COVID-a, dozvolite mi tu rečenicu, iako nisam u pravilu kadar i sklon onim hipotetskim, ali da nije došlo do COVID-a, najkasnije 2023. Hrvatska bila ispod 60% BDP-a, udjelom javnog duga u BDP-u. Međutim, nažalost, COVID imao taj efekt i to je sve skupa tu gdje je. Međutim, dinamika što se tiče javnog duga i deficita je adekvatna. Proteklih nekoliko mjeseci, upravo tema koju ste sad spomenuli, je dobila malo veću važnost, a to je inflacija. Kriterij kaže da ne smijete, odnosno ne bi trebali imati veću fluktuaciju od 1,5% bod u odnosu na tri najbolje zemlje ili zemlje sa najnižom inflacijom. Dakle, Hrvatska, bez obzira na ubrzanje inflacije proteklih mjeseci, ovo koje očekujemo za prosinac, odnosno koje očekujemo u prvoj polovici 2022. godine, i dalje je praktički na prosjeku ili čak i blago ispod prosjeka zemalja članica Europske unije. Međutim, ovaj kriterij tehnički se testira na tri, nazovimo tako, najbolje zemlje. U ovom trenutku još uvijek postoje nekolicina zemalja koje su, kada gledamo prema brojke, dakle postoje određene razlike, nekim zemljama inflacija, stopa inflacije na međugodišnjoj razini, mjesečna na međugodišnjoj razini probila i razinu od 8 pa i 9%. Međutim, imamo nekoliko zemalja koje imaju dalje jako, jako nisku razinu inflacije i neko će reći da se one mogu promatrati kao statistički outlier. Međutim, u svakom slučaju to je nešto što smo primijetili, što znamo, vidimo, isto kao i europske institucije. Kako god bilo,